ništa veliko. Hvala Marinko, šta se kira, kada je zahvala. Titulu najboljeg Lažljivca ponio je Marinko Šarić iz Širokog Briga. On je u svom nastupu pričao o Puranima, opancima i drugim događajima karakterističnim za nekadašnju Hercegovinu. Svaki put kad nastupam, to su neke anegdote i priče iz starijih dana, starijih vremena, prije i otac moj se natica pokojni. Tako da sam ja sa njim kao dijete, uvijek smo nekako bili bliski, pa sam čuo ti starijih ljudi, dosta ti priča, pa ja tamo malo preuredim. Iako ovo natjecanje nema nekih posebnih pravila i ograničenja, ipak postoji iznimka i odnosi se na političare. Njima naime sudjelovanje nije dopušteno jer se oni u ovom umijeću smatraju profesionalcima. Pa dobar lažo mora ima definitivno da nema treme, a rijetki su takvi, jeli, i da zna pričati. Sve ove priče što su pričane većim dijelom su istinite, mada kad se pričaju i prezentiraju to, niko ne bi shvatio da je istina, ali ono u stvari jest istina. Počelo je za stolom, da budem iskrena. Moj otac je počeo raditi ovo natjecanje. U biti oni su u svom društvu, nekom širem, pričali različite priče kojima su se smijali. To je bilo jako simpatično i onda su odlučili to pretočiti u jedno ovakvo natjecanje. Ovaj događaj je svakako jedinstven za Bosnu i Hercegovinu kao i za susjedne zemlje. A najpoznatije svjetsko natjecanje u laganju održava se u sjeverozapadnoj Engleskoj, u jednoj gostionici u Kambriji, gdje je sve ovo počelo krajem 19. stoljeća.